Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan pregled kulturnih događanja u galeriji. Ovaj put gledamo na prošlu godinu i prisjećamo se svih važnijih kulturnih trenutaka. U dugoj povijesti ljetnih igara po prvi put se na repertoaru našla i predstava Gospoda Glembeva Miroslava Krleže. I po prvi put predstava se prikazivala u Umjetničkoj galeriji. Premijera Miroslava Krleže, Gospoda Glembeva u režiji Zlatka Svibena izvesti će se 6. i 8. u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik. To je fascinantno i što je jedan od možda temeljnih razloga zašto sam se odlučio za Glembajeve na Dubrovačkim ljetnim igrama, jeste dakako činjenica da se pokazalo kako sam bio potpuno u krivu tada kad sam bio mlad. Glembajevi ne da nas okružuju, nego kao da su jučer napisani. Ovo Krležino djelo prvi je put u povijesti na repertoaru Dubrovačkih ljetnih igara, a prvi se puta njime bavi i redatelj Zlatko Sviben. Ovo je novi naraštaj mladih glumica i glumaca koji su fenomenalno odradile i odradili posao. Prije svega, misleći tu na komponentu prisutnu inače u muziklima, a to je i ples, i pjevanje, i gluma. Naime, songovi su izvrsno koreografirani i glumci su to odlično odradili, što ćete, nadam se, imati priliku i doživjeti sami. Priča o Glembajevima je priča o ljudima koji su u šizofreničnoj zbili postali pomaknuti od stvarnosti, luđaci, zatočenici vlastite svijesti, ubojice i varalice. Vidim mnoge izvedbe Krležinih komada. Glembajeva sam gledao sigurno možda u 6-7 verzija raznih. To mi je ostalo nekako, kako da kažem, neka neutažena želja. I smatrao sam da generalno se Krleža, pogotovo u posljednjih 20 i nešto godina, malo igra, apsolutno nezasluženo, i mislim da je, koliko znam, i Glembaje u Dubrovniku prvi put igraju, što je isto interesantno, jako je Krleža igran u Dubrovniku, ali njegov moguće najznačajniji komad nije igran ovdje. Igrajući, odnosno pokušavajući uploviti u to tjelesno i nadtjelesno Brnovice Kasteli, imam osjećaj da sam privilegirana raditi ovaj lik baš ovdje. Kako se taj glembajevski svijet uklopio u ambijent Umjetničke galerije koja stilski odgovara epohi radnje drame, publika će osim 6. kolovoza imati priliku to saznati i 7., 8., 9. i 10. kolovoza s početkom u 21:30. Umjetnička galerija u prošloj godini doživjela je još jedan veliki uspjeh. Izložba Velike plaže crnogorskog umjetnika Srđana Vukčevića bila je jedna od najzahtjevnijih u logističkom smislu. U Umjetničkoj galeriji Dubrovnik večeras će se otvoriti izložba pod nazivom Velike plaže crnogorskog umjetnika s francuskom adresom Srđana Vukčevića, a koju kurira ravnatelj Umjetničke galerije Dubrovnik Marin Ivanović. Jedinstven postav izložbe publici nastoji približiti koncept kuće kao umjetničkog djela, u kojoj umjetnik nastoji ostvariti svoju ideju o trodimenzionalnoj slici. O svaki umjetnik mogu ja reći da sam prije svega jako zadovoljan, prije svega što mjesto radnje Dubrovnik, grad koji je moj omiljeni, dakle jedna od važnih stavki je da je sve u ovoj kući gdje je veliki vazduh, gdje je velika pozitivna energija, obiteljske kuće i nekada, sada ili već odavno, umjetničke galerije, reprezentativnog mjesta. Mislim da je svakom umjetniku čast prije svega izlagati, krivati previše. Mislim da će publika biti u prilici da vidi nešto što možda nije vidjela, ali se radi često o predmetima, o slikama naravno i ono što nisam se predstavio ozbiljnije u Dubrovniku, ali radi se o predmetima koji su dio vremena i epohe sa kraja 19. i početka 20. stoljeća. To se može reći uslovno antikvitetima, ali u službi mojih velikih plaža, mediteranskih melanholija i puno drugog. Izložba je retrospektivnog karaktera te objedinjuje posljednjih 30 godina stvaralaštvo ovog umjetnika. Duh impozantne kuće kao slike Vukčević ove godine prenosi u Dubrovnik, odabirući naziv izložbe kojim bi obuhvatio nit vodilju novog ciklusa u kojem proučava odnos prostora koji nas okružuje i njegov utjecaj na naše poimanje života. Ova izložba Srđana Vukčevića
uglednog slikara sa međunarodnom karijerom koji je boravio u Parizu i živi u Parizu i njegov je rad inspiriran Parizom, kao što možete vidjeti na ovoj izložbi. Zapravo je retrospektivnog karaktera. Ona pokaziva radove od 80. godina pa do najsuvremenijih radova i nosi naziv Velike plaže po jednom radu, jednoj slici koja je tu izložena, a zapravo u čast upravo ovog prostora, odnosno plaže Banje koja gleda iz koje gleda umjetnička galerija. Te velike plaže zapravo su i nekakav opći i simbolički motiv, jer plaža je simbol nekog usamljenosti, plaža je simbol bijega, ali plaža je simbol nesputanosti, kula u pjesku i mora koje te kule odnosi, tako da je plaža na neki način prefiguracija života. Prema riječima ravnatelja umjetničke galerije, ovo je logistički jedna od najzahtjevnijih izložbi postavljenih ove godine u ovom prostoru. Veliki je broj dijela, dakle oko 150 je radova, što slika, crteža, skulptura, predmeta itd. itd. Ona je i u smislu postava poprilično složena, zato što, kao što vidite, kroz zgradu ima nekoliko velikih tapeta kojima smo pokušali zapravo rekreirati ambijent njegove kuće u Herceg Novome, koja je kao jedan mali francuski dvorac. Ona je naprosto puna predmeta iz epoha, od rokokoa do empira i fin de siècle i 20. godina 20. stoljeća. I mi smo pokušali praktički prenijeti taj ambijent u ovaj prostor koji je i bio stambeni prostor. Dakle, ova umjetnička galerija je kuća Boža Banca. Otvorenje izložbe slikara Srđana Vukčevića održat će se večeras u Umjetničkoj galeriji Dubrovnik s početkom u 21 sat, a izložba ostaje otvorena do kraja mjeseca. Još ne odlazimo iz umjetničke galerije. U prošloj godini ova ustanova promijenila je svoj vizualni identitet. Predstavljanje novog vizualnog identiteta umjetničke galerije Dubrovnik održalo se danas u samoj galeriji, gdje su govorile autorice Nora Mojaš i Mada Miličević. Od ukupno 17 radova pristiglih na otvoreni natječaj za oblikovanje idejnog rješenja vizualnog identiteta umjetničke galerije Dubrovnik, najboljim je proglašen upravo njihov. Pristupili smo zapravo prema propozicijama. Bilo je naznačeno da bi bilo dobro da se poštuje arhitektura zgrade, što smo i učinili, tako da smo poštovali taj modernu arhitekturu koja zapravo ima tradiciju u samoj sebi. Tako da se logotip cijeli referira na eksterijer i na interijer, od lukova koji dominiraju u slovu D u samom logotipu do interijera, odnosno kovanog željeza i bijelih ploha zidova. Nora Mojaš i Mada Miličević već duže vrijeme surađuju, a ovo im nije ni prvi osvojeni natječaj. Pa u stvari nas dvije odavno surađujemo, još od 2013. pomalo na raznoraznim projektima. Ovo nam je drugi osvojeni natječaj, prvi smo imali, prošle godine je bila velika obljetnica godine Svetoga Vlaha, to smo također osvojili, to nam je bio prvi osvojeni natječaj, ali u stvari surađujemo već godinama. Trendove, kažu, ne prate, drže se svojih ideja, ali ipak moraju paziti na ono što se događa na sceni. A ja u stvari ne bih rekla da smo nešto pokušavali izbjeći, nego su u stvari pokušali postići nešto što ni nas dvije same nismo vidjele još. Eto, danas stvarno ima puno raznoraznih Pinteresta i inspiracije na internetu. Evo, gledamo da ne ponovimo nekoga ili da, evo, ne znam, u svakom slučaju da odstupamo od drugih rješenja. Njihov rad jednoglasno je odabrao ocjenjivački sud, a ovim novim dizajnom najavljuju i novo moderno djelovanje umjetničke galerije Dubrovnik. Radovi su ovog puta predstavljeni manjem broju ljudi, a ubrzo će se moći vidjeti po cijelom gradu na svim promotivnim materijalima galerije. 2017. godinu obilježila je i 450. obljetnica smrti Marina Držića, u kojoj su sudjelovale sve ustanove koje nose njegovo ime. Možda je najzanimljiviji događaj bio upravo onaj u kojem su snage udružili dom, kazalište i škola Marina Držića. Tri Marina za jednog naziv je događaja koji se održao jučer u čast Marina Držića, čije ime u Dubrovniku nose osnovna škola, kazalište i njegov dom. Program je započeo već ujutro predavanjem u osnovnoj školi, a nastavio se u večernjim satima u kazalištu Marina Držića.
Drago nam je da smo kao institucija u kulturi grada Dubrovnika, kazališta Marijana Držića, imali priliku sudjelovati u ovoj lijepoj inicijativi koja je počela od gospođe Zrinke Capo, ravnateljica osnovne škole Marijana Držića i također dragoga kolege, direktora ravnatelja ustanove Dom Marijana Držića, Nikše Matića. I evo, izašli smo u susret na taj način, a kako i ne bi, ugostili smo ove mlade nade koje će, nadamo se, jednog dana prerasti u velike umjetnike koji će jednako izvoditi razna djela, razne poeme, glazbeno-scenske priredbe, ne samo na pozornici kazališta, već na raznim drugim pozornicama diljem Hrvatske, nadamo se i svijeta. U programu u kazalištu sudjelovao je školski zbor, polaznici glazbene i dramske radionice koja se svake godine održava u domu Marina Držića. Na pozornici im se pridružio i skup kojeg je utjelovio Branimir Vidić Flika. Nakon toga program se nastavio u domu Marina Držića izložbom učeničkih radova. Osnovna škola Marina Držića ima izuzetno dobre, kvalitetne ljude koji rade s djecom, dobru djecu, a u svemu tome su nam zdušno pomagale sestre Paula i Sanja Dražić, koje su pripremale djecu. Zatim gospar Nikša je na neki način inicirao da djeca naše škole za djecu s posebnim programom sudjeluju u jednoj radionici sa zdravom djecom u suradnji naše škole, isto tako, tako da smo napravili ovu lijepu izložbu. Ovaj program rezultat je više mjesečnog rada učenika i njihovih mentora i kruna godine u kojoj se obilježava 450. godišnjica smrti Marina Držića. Tri ustanove, dvije ustanove u kulturi grada Dubrovnika, jedna obrazovna ustanova, sve koje nose vidrino ime našeg najvećeg hrvatskog komediografa Marina Držića, zajedno u projektu u obljetničkoj godini 450. obljetnica smrti približava se brzo kraju, ali evo veliko je zadovoljstvo da smo evo tijekom cijelog dana, počev od predavanja doktorice znanosti Katje Baki o životnoj i kazališnoj fortuni Marina Držića, jutros imali predavanje u 11:30, da bi nastavili ovdje u 18 sati u kazalištu Marina Držića sa glazbeno-scenskim prikazom i evo ovdje u 19:30 otvaramo izložbu dječjih radova polaznika likovne radionice Doma Marina Držića. Ovogodišnji program podsjetio je Dubrovčane na Držićevu važnost u dubrovačkoj književnosti i povijesti, a ako je suditi po interesu djece i mladih, izgleda da vidrino ime dugo neće biti zaboravljeno. Dubrovčani u umjetničkoj galeriji još uvijek imaju priliku vidjeti svoj grad iz potpuno drugčijeg kuta. Radi se o izložbi jednog poznatog svjetskog umjetnika. Izložba Ahmeta Ertuga Točka iščeznuća napokon je otvorena. Umjetnička galerija bila je prepuna posjetitelja koji su došli vidjeti fotografije poznatog umjetnika na kojima se ovaj put našao i Dubrovnik. Na ovoj izložbi od 20 fotografija koje su prikazane velikog formata uključili smo 5 fotografija Dubrovnika. Dakle, od Franjevačka crkva i knjižnica, Dominikanska crkva i Palača Sponza, koje samim time, jer ova izložba će dalje i putovati, bivajući dio autorovog opusa, ugrađene su na neki način u korpus zapadnoevropske reprezentativne arhitekture, kakvu je on slikao do sada već mnogo puta, od najvećih knjižnica svijeta, opernih kuća i palača. Sam autor, koji je po zanimanju prvo bio arhitekt, objasnio što ga je u Dubrovniku toliko inspiriralo. Bila su to prelijepa svjetla i nebo je bilo vrlo dramatično. Kada imam dramatično svjetlo, građevine imaju odličnu dubinu i sjene. Imali smo sreće što smo imali to čarobno svjetlo i fotografirali smo mnogo lokacija. Morali smo početi u zoru, a mogli smo fotografirati samo do 9 ujutro jer je nakon toga bilo previše turista na ulicama i tad je nemoguće išta napraviti. Ali rani jutarnji sati su čarobni. Osim što će građani vidjeti već im poznate dijelove Dubrovnika, vidjet će i neke skrivene dragulje kojim nisu uvijek pristupačni, poput knjižnice Franjevačkog samostana. Kad smo otišli, tamo nije bilo puno svjetla jer čuvaju vrijedne knjige od sunca, ali dobili smo dopuštenje otvoriti prozore i pustiti ovo čarobno svjetlo unutra. Bila je fantastična slučajnost što se svjetlo susrela sa zlatnim kipovima. Ahmet Ertug predstavio je grad u novom svjetlu, te će ove fotografije sigurno oduševiti publiku u drugim gradovima. Izložba će ostati otvorena do 11. ožujka 2018. godine.
Program Dubrovačkih ljetnih igara također je obilježio prošlu godinu, a izvedbe o kojima se svakako pričalo su balet Labuđe jezero i opera Orlando, a kruna cijele sezone bila je predstava Viktorije od neprijatelja. Viktorije od neprijatelja drugi je premijerni naslov 68. Dubrovačkih ljetnih igara. Autor dramaturškog koncepta je Hrvoje Ivanković, a njegov tekst na prvo čitanje je osvojio Mladena Tarbuka. I objeručke sam ga prihvatio, dakle bez puno razmišljanja stavio sam ga na raspored 68. Dubrovačkih ljetnih igara, upravo zato što na jedan vrlo lucidan način progovara o pitanju slobode. Držić je važan dio kulturnog života grada i igara, a njegova neprocjenjiva vrijednost je i u bezvremenosti njegovih djela. Naša temeljna ideja i želja je bila na neki način propitati i reteatralizirati odnos Držića s Dubrovnikom i njegovim suvremenicima, ali odnos Držića prema nekim etičkim i društvenim paradigmama njegova vremena, a kako je to njegovo vrijeme bilo po mnogo čemu slično ovom našem današnjem. Kako je Dukat i tada bio, kako Držić kaže, i kralj i car, i kako je zapravo ta pohlepa i ta filozofija čistog profita i tada dovodila do erozije morala na način na koji to dovodi i danas, automatski su nam se počele rađati neke poveznice sa suvremenošću, s našim dobom. Redateljica predstave je Ivica Boban, koja je tri puta na igrama postavljala Držića. Ponovo sada ovog trenutka izražavam svoje duboko divljenje prema tom autoru. Naime, to je autor s kojim koliko se dalje baviš, otkrivaš sve neke dublje slojeve, kvalitete koji inspirira nas sve koji radimo i koji je, što je rijetko, je na neki način zaista upisao i svoj život i vrijeme koje je živio i sve probleme tog vremena u svoja djela. Glavnu ulogu igra Ozren Grabarić, koji će utjeloviti samog Marina Držića. Meni je izuzetna čast igrati Marina Držića na Dubrovačkim ljetnim igrama. Doduše, kad sam dobio poziv od Ivice Boban, rekao sam nema šanse. Svi smo rekli, ti si isto otfikario, tako sam ja tebe otfikario. Rekao sam da kako ću ja purger igrati Marina Držića i to baš u Dubrovniku. Kako bi se veliki projekti u kulturi mogli održati, potrebni su sponzori. OTP banka donirala je ljetnim igrama 180.000 kuna za premijernu izvedbu ove predstave, koja će se moći pogledati u nedjelju u 21.30 u Parku umjetničke škole. Na samom kraju godine ekipa studentskog Unidu radija okupila je svoje kolege iz Hrvatske okolice na Hirmi seminaru studentskih radija. Međunarodni seminar studentskih radija Hirmi ove godine održava se u Dubrovniku. Domaćin je naravno studentski radio Unidu sveučilišta u Dubrovniku. Ove godine sudjeluje 50 studenata iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Ovaj Hirmi poseban je po tome što se događa za vrijeme proslave 10. rođendana Unidu radija. Na ovogodišnjem seminaru, osim proslave Unidu radija, što smo namjerno napravili da nam budu svi ovdje kolege iz cijele regije, svakako je bitno da naša studentska mreža bude jača, da razmijenimo što više sadržaja i da već na iduću godinu imamo na idućem Hirmiju konkretnije stvari koje smo ovdje već zaključili, da se širi mreža, puno razmjene sadržaja i nadam se još puno ovakvih proslava da će svaki radio paziti da je upravo njegov rođendan bude kad je i Hirmi. Uz to što će se svi studenti bolje upoznati i zabaviti, na ovom seminaru svi očekuju nešto i naučiti. Program je osmišljen, naravno, osim proslave, da ima i nešto edukativno, tako će biti dva panela. Jedan će biti vezan za politiku, treba li ona biti u studentskom radiju, u programu studentskih radija, a drugi panel će biti studentski radio u digitalnom društvu, gdje ćemo imati naglasak na društvene mreže, na sve ono što danas digitalizacija donosi, dakle vrlo široka tema, a opet s našim profesorima ćemo nastojati suziti da to bude onaj bit što smo htjeli ovim Hirmijem zapravo poručiti svima onima koji sudjeluju. 10 godina jednog studentskog radija nije malo, a sve to je moguće zahvaljujući vrijednim studentima i profesorima. Ja se nadam da je sveučilište u Dubrovniku ponosno na Unidu radio, zato što je to projekt u kojem zaista najviše sve od sebe daju studenti, uz potporu sveučilišta dakako, ali studenti su ti koji nose program. Morate znati da kad jedni studenti odu, važno je da dođu i oni drugi da bi radio i dalje postojalo. Pa se nadam da je to sve skupa nakon 10 godina vrijedno truda i rada i pozornosti sveučilišta. Susreti studentskih sveučilišnih radija
su projekt kojeg smo mi započeli, zato što ta cijela priča ne može biti samo za naš odjel, samo za sveučilište u Dubrovniku, inače samo za ovo ili samo za ono. Živimo u informatičkom, informacijskom, komunikološkom svijetu i važno bi bilo družiti se i na raznim razinama, ali jednom godišnje se naći malo progovoriti. Posebice ovi sa sveučilišnih neprofitnih radija, da malo razmijene iskustva, da vide gdje su. U digitaliziranom društvu izgleda da su mladi još uvijek svjesni važnosti ovakvih sastanaka. Najvažnije je vidjeti se uživo. Mi možemo možda komunicirati preko Facebooka, maila, Instagrama, čega god, ali kad se mi vidimo živo, kad možemo sjesti i popričati koji su to problemi koje muče vas u Dubrovniku, nas u Rijeci, nekoga u Zagrebu, e onda je to ono na čemu možemo dalje raditi. Cijelo vrijeme se kroz zadnjih 10 godina Hirmija provodi tema hajmo stvoriti neku mrežu studentskih radija. Ako barem ništa, hajmo se onda naći, hajmo se dogovoriti oko nečega i vidjeti gdje nas put vodi. Dok su neki već veterani na Hirmi seminarima, neki su ovdje po prvi put. Radio je zapravo prvi puta pokrenut 21. ožujka, simbolično na prvi dan proljeća 2016. godine. Dakle, ovo je druga akademska godina u kojoj emitiramo naš radio. Htio bih napomenuti zapravo da je najvažnije osvrnuti se na administraciju koja je vrlo otežavajuća, koja nam otežava stvari kako bismo mogli uopće pokrenuti radio i tu smo zapravo izgubili najviše vremena. Zatim sam ja došao na studij, tu je administracija bila pri kraju, prikupili smo sve papire i 21.3. smo započeli 2016. godine s emitiranjem radio presedana. Program 15. Hirmi seminara tek je počeo, a nakon ova dva dana svi će studenti nastaviti sa svojim angažmanom na radiju bogatiji za jedno dobro iskustvo. Bilo je to sve u pregledu kulturnih događanja u još jednoj galeriji. Vidimo se sljedeći put.